Jadranka. Pa gdje si? Je li moguće da si opet u komšiluku, a? A evo, ništa te ne iznenadi ko život. Jesi dobro? Sigurno. Nisam, lažem. Nisam nikako. Što je, nešto se dogodilo? Previše toga. Čini mi se da su mama i tata u pravu kad kažu da bi trebala lijepo dići ruke od svega, vrati se kući, pustiti i da se snalaze kako znaju i umiju. Čekaj, govoriš o mužu i djeci? Ma ne bi ni primijetila da nam nema. Nešto mi se čini da to nije moguće. I to što kažeš. Za 3 dana bi se počeli razboljevati od gladi i prljavštine. Ma ne bi ti to mogla napraviti. A prije bi se dogodio smak svijeta, nego da Jadranka napusti svoje. Dobro me poznaš. Sjećaš se kad smo od špage i konzervi napravili telefon? Ja se popeo na krušku, a ti na trešnju. Sjećaš se to? Ti pa onda... Pukla veza! Zapravo, nisam odmah pao. Prvo sam neko vrijeme ostao visjeti na špagi. Njihao bi se na vjetru. Prestani. Boga mi je zabavno ovdje, ja? Šta je zabavno, da se i ja malo zabavim?